zemlja prapovijesnih gradina, kaštelira, mistična zemlja naših dalekih predaka, smjestila se na samim uzvisinama duž Krasa, Brkina, Čičarije i Istre, pa sve do Kvarnera. Prvi narodi koji su živjeli u kaštelirima bili su etnički nepoznati predindoeuropski narodi, ali kroz stoljeća i tisućljeća narodi su se izmjenjivali dok su suhozidine, monumentalne gradine ostajale. Prije 4000 godina u brončanom i prije 3000 godina u željeznom dobu, gradine ili kašteliri formirali su kulturu utvrda s velebnim suhozidima podignutima oko naselja. Stanovnici gradina osjećali su puls prirode, poznavali njezine cikluse, a imena biljaka neke su od najstarijih riječi. Za opstanak čovjeka, za iscjeliteljske i duhovne svrhe, biljke su bile neizostavni suputnici ljudima u prapovijesti. Baš kao i kameni temelji koji su ostali iza gradina. Samo niklo bilje povezuje nas s našim precima koji su živjeli u utvrdama. Otvaraju nam vrata u prošlost, jer biljke su kontinuitet koji povezuje stanovnike gradina s nama 4000 godina kasnije. Gradine su bile smještene visoko na strateškim mjestima za obranu, odakle su mogle nadgledati krajolik. U tome su im pomagale i posebne obrambene kule. Gradine karakteriziraju zidovi široki od 5 do 10 metara i više od 100 metara dugi kružni suhozidi. U jednom naselju bilo je nekoliko utvrda, a unutarnji su zidovi dijelili životne, gospodarske i ritualne prostore, kao i domove raznih obitelji i društvenih slojeva. Gradine su nadzirale polja, pašnjake i šume, te područja za vađenje dobara i proizvodnju i mjesta od duhovne važnosti. Na granicama vidljivog prostora stanovnici gradina postavili su svoja groblja, nasipe s blagom i ritualne nasipe. Gradine su bile planirane za vječnost. Njihova izgradnja i transformiranje divljine u kultivirani krajolik trebao je ukrotiti vrijeme i smrt, jer su gradine bile namijenjene precima i potomcima, u čemu su donekle i uspjeli, jer gradine koje su se nalazile na povoljnijim strateškim položajima žive dalje i u antici. Te su utvrde bile toliko moćne da su se neke od njih mijenjale kroz stoljeća i postale gradovi u kojima ljudi žive i danas. Prapovijesno je naselje nekada pokrivalo cijeli gornji dio brda Štanjel, koje stoji na rubu Krške visoravni, tako nadzirući veći dio Komenskog Krasa. Njegovi korijeni sežu u brončano doba, a danas je ostala 200 metara duga ruševina zidina kao jedini ostatak prapovijesnog naselja. Danas se Gradišće naziva samo uska zaravan sjeverno ispod vrha brda. Ali ovo je prapovijesno naselje proživjelo mnoge promjene i kada bi zidovi mogli govoriti, pričali bi nam o zgradama od suhozida iz željeznog doba i o Rimljanima koji su se tu naselili, i kuli koja je stajala na vrhu brda i držala nadzor nad Vipavskom dolinom. Te su zidine gledale na važne rimske ceste koje su vodile do Ljubljane i Apeninskog poluotoka, pa sve do Panonije. Tajna koju zidovi ljubomorno čuvaju vezana je baš za kulu koja ponosno stoji na vrhu brda. Je li ona možda ostatak dvorca iz srednjeg vijeka? Bogata priroda oko Štanjela davala je život stanovnicima tog Gradišća kroz pašnjake i šume u kojima su lovili. Biljka primorskog i planinskog vriska korištena je u ljekovite svrhe u obliku čaja.
U željezno doba vrebali su Rimljani. Žele prevlast nad nama. Stalno nas napadaju, nemilosrdni su. Svoje ratnike, u svoju vojsku. Svi dečaci u obredu inicijacije, kada postaju muškarci, dobiju koplje. Njihova je zadaća da budu zaštitnici. No, oni su zapravo ribari, pastiri, trgovci. Tijekom ranog brončanog doba, tehnika se borbe promijenila dolaskom mača. Mačevi nisu kovani u Istri ili Krasu. Došli su na ovo područje preko trgovine, darova ili kao ratni plijen u borbama protiv drugih naroda. Bodež je oružje izrađeno za ubijanje ljudi, za borbu izbliza, jer tučnjava se odvija prsa o prsa. Odvode preživjelog ratnika kao roba u selo. Pričat će se priče, ispredati legende o ratovima, razbojništvima i slavi Kaštelira. Ali žrtve su pale s obje strane. U grobove se postavljaju grobni prilozi. U brončano doba pokop je bio skeletan i u grob se uz pokojnika stavljalo i oružje. U željezno doba u grobove se polažu osobni pribor i nakit. Tvrđava Vela Ozida, visoko nad Kvarnerom, jako je dobro sakrila svoju priču u impozantnu kružnu nakupinu kamenja, o sebi nam otkriva jako malo, ali znamo da je bila osmatračnica s mjestom za paljenje vatre. Vela Ozida imala je funkciju svjetionika. Okružena je plodnom zemljom punom travnjaka, maslinika, povrtnjaka i vinograda. Pogled joj seže sve od Marinovog brega prema Brseću i Moščenicama. Zbog svoje je pozicije bila važna komunikacijska točka.
Brak je najstarija ljudska institucija, temelj civilizacije, ono što povezuje i stvara društvene veze. Detaljno se planirao, a time su se planirala i plemenska srodstva i sklapanja saveza. Trgovina, proizvodnja i razvoj jezika bili su čvrsto vezani za brak i njime nastale veze. Povezivanje bračnom zajednicom imalo je veliku težinu. Danas imam dvoje djece i živim sa suprugom i njegovim roditeljima. Manje više, sve moje prijateljice danas tako žive. Ha, tu kod nas je jako živo, jer u Kaštelirima većina stanovnika ima manje od 15 godina, pa zato nema puno igre, ha, i djeca moraju raditi. Vlast je bila podijeljena. Odluke su se donosile u naseljima uz suglasnost šefova klanova ili skupine staraca koji su imali privremenu vlast. Odrasli su muškarci vodili zajednicu kao kolektiv u kojemu je poglavica, ako je postojao, bio samo prvi među jednakima. Rituali su bili iznimno važni za zajednicu. Posude, nakiti i osobni pribor ili samo njihovi ulomci ritualno su donirani u velikim količinama. Donirani su bogovima ili duhovima predaka. Stanovnici Kaštelira vjerovali su da ritualima održavaju mir i red na nebu i zemlji. Kaštelir kod Korti iznad Izole jedno je od najvećih prapovijesnih naselja. To je monumentalno naselje bilo glavni grad, samo središte šireg teritorija. Ta 5000 godina stara utvrda dijeli se na Akropolu, glavni grad i donji grad. Akropolu su naseljavali važni članovi zajednice. Gradina je povezana s manjim utvrdama, stražarnicama između mora i unutrašnjosti. Njezin je istočni dio omeđen kamenim obrambenim nasipom. Takvim je nasipom omeđena i Akropola. Pod Akropolom su se nalazile staje za životinje i obradive površine vinograda i polja. Utvrde su bile gotovo samostalne, ali postojala je potreba za trgovinom. Prije 4000 godina europski je kontinent povezivala upravo trgovina. Ovo geografsko područje imalo je važan trgovački položaj. Spajalo je puteve od Panonskog i Karpatskog do Srednjeeuropskog i Istočnog Alpskog područja i šireg Srednjoeuropskog do Mediteranskog područja. Trgovina
Trgovina na daljinu bavila se osnovnom i prestižnom robom. Bakrom, kositrom, broncom, kvarcom, zlatom, srebrom, jantarom, solju i vinom. Nabrala sam malo više lješnjaka i kupina, pa ću to danas trampiti. Voljela bih si nabaviti malo sira. Udro na setu od sunčanice. Interesi između kontinentalnih i mediteranskih naselja nesumljivo su bili uzajamni, a lokalne su elite držale nadzor nad prestižnom robom. Dobrodošli, Peloponeški trgovče. Velika nam je čast što vas možemo primiti u našem kašteliru. Stranog trgovca treba ugostiti i zadiviti raskošem i bogatstvom. Danas se jede hrana koja se stvarno jako rijetko jede. Mislim da ja ovo nikad nisam ni vidjela. A to je vino. Ti si neki pametnjaković. Zato su me i zvali da pričam. Dobro, dobro, samo ti pričaj, idem ja probati to vino. U ovakvim se prigodama jela hrana koju je bilo teško uzgojiti i uloviti i jelo voće s istočnog Mediterana i Bliskog istoka. Kašteliri su kroz gostoprimstvo pokazivali svoju velikodušnost, ali najvažnije od svega – moć. Ishrana u zemlji Gradina često se oslanjala na šumu i lov. Lovili su se zečevi i ptice, čak i zmije i skupljala se jarebičija jaja. Skupljale su se i školjke i puževi, insekti i žabe. Šuma je pružala i obilje plodova, smokve, orahe, lješnjake i razne bobice. Šuma se nije koristila samo za prehranu, već i za drva za ogrjev te izradu kuća često izgrađenih od hrastova drva. Thank you.
Vrba je bila važno drvo. Njome su hranili stoku, pleli košare, ali kora vrbe koristila se i u medicini. Uzgajane su ovce i koze, te nešto manje goveda, koja su bila važan dio života u gradinama. Goveda su pomagala u prijevozu dobara za prodaju i obradu zemlje plugom, a ovce su davale mlijeko, sir, maslac i vunu. Mnoge su se domaće životinje klale prije zime jer nije bilo dovoljno prostora u stajama. Meso se skladištilo soljenjem ili dimljenjem. Uzgoj žitarica i stoke osiguravao je izvor hrane, a na taj je način rastao i broj stanovnika u Kaštelirima. Zbog krađe stoke, gradnja utvrđenih ograda postajala je sve važnijom. Ne zaboravi ljekovito bilje. Bez njega nikako ne bismo mogli. Stvarno? Recepti za lijekove se prenose s koljena na koljeno. Jela daje sirup protiv kašlja. Listom kupusa izvlačimo gnoj. Pelin je dobar lijek za želudac, a česan za glavobolju. Smilje, divlji radić, artičoka, crna bazga. Mogla bih polomiti vazu i donirati bogovima poklon da im zahvalim za svo to zdravlje. Moćna priroda Ćićarije sakrila je svoju daleku povijest. Temelji gradine Rašpor prekriveni su crnogoričnom šumom i još uvijek ljubomorno čuvaju tajne života njegovih prapovijesnih stanovnika. Tragovi prošlosti zapleteni su u korijenje borova i ruševine srednjovjekovnog kaštela. Kroz stoljeća gradina Rašpor mijenjala je vlasnike, te je 1402. godine kupuju Mlečani, koji je zbog njezinog strateškog položaja prozivaju ključem Istre i ona postaje sjedištem kapetana vojnog zapovjedništva preko kojeg Mlečani osiguravaju sigurnost Istre. Stotinjak godina kasnije priroda počinje svoju vladavinu kada mletački rektor biva preseljen u Buzet i Rašpor ostaje na milost i nemilost prirodnim elementima.
Zemlja prapovijesnih gradina, kaštelira, tajnovita je zemlja, koja je mrežom suhozida svoje postojanje protegla kroz milenije i osigurala spone koje nas danas povezuju s našim dalekim precima. Možda ne znamo puno o njihovom životu, ali znamo da su iz prirode uzimali sve što im je nudila i da su ih biljke pratile u svakodnevnom životu. Iako se tokom tisućljeća sve u životu ljudi promijenilo, jedno je ostalo isto. Vegetacija i ruševine koje pokrivaju Kras, Brkine, Čičariju, Istru i Kvarner. Zemlje gradina, kaštelira.